Ako si živio na zemlji u posljednjih nekoliko godina, vjerovatno si primijetio da ljeto postaje sve toplije i toplije. Na kraju ću ti pokazati koji su bili top 5 najtoplijih ljeta u historiji i kako su se ljudi nosili s tim. Ja sam vaš Danuša vodič kroz trending teme, a danas ćemo pričati o nečemu što nas sve pogađa, bilo da živimo u gradu ili na selu. Da bi shvatili koji su bili taj najvažniji ljetni periodi, moramo se vratiti u prošlost i pogledati šta su nam pokazali podaci. Top 5 najtoplijih ljeta su 2016, 2020, 2019, 2017 i 2018, koji su svaku godinu obarali rekorde temperature. Najtoplije ljeto ikada zabilježeno je bilo 2016 godine, kada je prosječna temperatura na zemlji bila za 0,94 stepena više od prosjeka 20. vijeka. To je bilo posljedica jakog El Niño efekta, koji je doveo do visokih temperatura širom svijeta. Ljudi su se nosili s tim tako što su štedjeli struju, pajali više vode i nosili laganu odjeću. 2020 godine temperatura je bila samo nešto ni od one iz 2016, ali je ipak bila među najvišim ikada zabilježenim. Ljudi su se tada počeli baviti klimatskim promjenama ozbiljnije i počeli su tražiti načine da smanje svoj utjecaj na okoliš. 2019 godine Europa je doživjela jedan od najgorih toplih valova u historiji, sa temperaturama koje su dosegnule i do 45 stepeni. Ljudi su se tada počeli osvještavati o važnosti zaštite okoliša i smanjenja ugljičnih emisija. 2017. i 2018 godine bile su također među najtoplijim ljetima ikada zabilježenim, sa temperaturama koje su bile znatno iznad prosjeka. Ljudi su se tada počeli baviti obnovljivim izvorima energije i počeli su ulagati u tehnologije koje će pomoći da se spriječi dalje zagrijavanje zemlje. Na kraju ću ti pokazati koji su bili top 5 najtoplijih ljeta u historiji, i to su upravo ove godine 2016, 2020, 2019, 2017 i 2018. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Klik i uključite zvonče.